Drugo pitanje je možda više kombinacija apela, pitanja, komentara, ne znam sad točno formulirati. Naime, odnosi se na nemile događaje iz susjedne nam županije, ali koje možemo komotno preslikati i na problem koji su imali naši saborski zastupnici vezano za agresivnije ponašanje pripadnika određene nacionalne manjine. Naime, odavno smo očito izašli iz okvira običnih krađa, sve je više devijantnog ponašanja koje eskalira težim zločinima, nanošenjem teških povreda i ozljeda. Znamo da država ima taj alat kojim to može rješavati. Teško se županija može na neki način uključiti, ali ono što imamo ili barem bi trebali imati jest vijeća za prevenciju kriminaliteta na razini lokalnih samouprava. Koordinacijom tih vijeća, boljom ulogom policije u zajednici, da li možemo utjecati na određene preventivne aktivnosti, da se sigurnost građana više ne dovodi u pitanje, da možete slobodno šetati i šumom, da možete slobodno šetati i ostalim javnim prostorima, jer vidimo da eskalacija ovog nasilja, pitanje vremena kad će netko drugi nastradati na isti takav način. Mislim da smo svi dovoljno zreli i odgovorni da ako gradimo inkluzivno otvoreno društvo, da ga gradimo sa bistrim očima, sa otvorenim umom, ali istovremeno moramo se pridržavati reda koji se tiče svih građana Republike Hrvatske. Nekako apeliram onda u tom smjeru da vidimo da li možemo kroz vijeća za prevenciju kriminaliteta, kroz bolju ulogu policije u zajednici utjecati na taj dio. Očekujem također da Ministarstvo znanosti i ministrica utječu na to da se u školu osnovnu ide obavezno, kao što je to i propisano za sve pripadnike građanstva. Isto tako i da se ministar graditeljstva pobrine da se zapravo ne grade više ilegalno objekti koji nam narušavaju onda i komunalni standard, koji opet utječe na stanje i status građana u tim određenim naseljima. Pa eto, možda da zajedno apeliramo na to i da vidimo što možemo kao županija napraviti, iako ponavljam, alate za rješavanje tog problema ima primarno država. Hvala. Ovo je jedno pitanje koje je stvarno goruće pitanje. Zapišimo, nemojmo zaboraviti, bez obzira na onaj Ginko Baloba, evo sjetio sam se, dobro, zapišite da pošaljemo ministru Božinoviću dopis i da ga molimo sve ono o čemu smo govorili. Naravno da je jako dobro da mi imamo vijeće za prevenciju, ali ako to vijeće za prevenciju ne bi imalo policajca, mi možemo vijećati koliko god hoćemo. Ne? Dakle, mi tražimo policajca u zajednici. Ne? O tome smo već i ovdje govorili. I da zatražimo od njih u pisanoj formi neki odgovor, obrazloženje. Da, ne, hoće li, neće li, evo, ubijena žena, 9 djece, jučer, prekjučer, ne? To je gotovo redovni slučaj ovdje. Ne? Prebijena mama od gospođe Zgrebec, ne? Molim? Pardon. Makar. Evo, to je to. I naravno ono što mi trebamo činiti i što činimo, koje su naše ovlasti, a trebamo činiti još više, još uvijek nismo taj program zaokružili, to je to u sustavu obrazovanja. Dakle, predškolski, uključivanje djece, mislim da ih imamo koliko, 69, koliko ih imamo? 400 djece su uključeni u sustave obrazovne. Priprema, jezik, mislim da jednostavno ih se integrira i to je način kako to možemo riješiti. Dakle, poslat ćemo vam kopiju, vijećniče Kovač, našeg dopisa ministru. Evo.